Europskoj uniji na 4,5 milijarde eura. Apsorbiranje sredstava se trenutno nalazi na 10,5 milijardi eura iz instrumenta Europske generacije. Ukupan plus Hrvatske u prvih 11 godina članstva, kada od naših godišnjih uplata članarine, one su otprilike na razini od oko 600 milijuna eura, kad njih oduzmemo od sredstava koja smo primili, mi smo u plusu 16 milijardi eura do sada, što je itekako važno i korisno i naravno da se efekti tih velikih ulaganja itekako i vide. Izvijestili smo o telefonskoj sjednici vlade, imenovanje državnih tajnika, sastanku Europske političke zajednice, posjetu Baden-Württembergu, čestitkama Ursula von der Leyen na izboru za predsjednicu komisije u Europskom parlamentu, našim izborima u zajednici utemeljitelja Franjo Tuđman, posjetima Dalmaciji, dakle sastanak sa HDZ-om Bosne i Hercegovine, posjet Dugom otoku, sastanak sa turističkim sektorom jučer u Stobreču, naravno posjet Divuljama, vatrogasno zapovjedništvo, zahvala našim vatrogaskinjama, vatrogascima i svim drugim sastavnicama domovinske sigurnosti na aktivnostima u protupožarnoj sezoni, otvaranju tehnološkog parka u Splitu, koji je ogromna velika investicija, najveći tehnološki park u Hrvatskoj i sa ogromnim interesom. Vlada je, kao što znamo, donirala upravo taj objekt bivše vojarne, koji onda kasnije i sredstvima kroz ITU mehanizam, koji smo predvidjeli uz participaciju grada Splita, dovršen, izgrađen i mislim da će biti sjajan za mlade poduzetnike, za start-upe. Zahvaljujem gradu Splitu i naravno na inicijalnoj inicijativi bivšem gradonačelniku i danas predsjedniku odbora za vanjske poslove Hrvatskog sabora Andru Krstuloviću o 52%. Vrijeme je da i oni koji izlaze i na izbore, koji su imenovani na političke dužnosti, također imaju adekvatno valoriziran njihov rad i zato je ovo samo prvi korak. Dakle, ovo je isključivo podizanje osnovice koju povlačimo na razinu iste razine osnovice koje postoje za državne i javne službenike, a ministar Habijan i njegovi suradnici radit će na novom zakonskom okviru za povlačenje dužnosnika. Smatramo da i taj posao treba biti adekvatno plaćen u Hrvatskoj. Ima više argumenata zašto to radimo. Radimo to zato i da privukli ljude da se bave politikom, to je jedan. Da iznos novaca koji zarađuju za posao koji rade bude veći, to je bude jedna početna antikoruptivna mjera, nije nebitno koliko ljudi koji su na odgovornim dužnostima upravljaju ogromnim proračunima, donose važne odluke, upravljaju ogromnim brojem ljudi. Taj element odgovornosti je posebno bitan. Dakle, nakon što smo osigurali da imamo veliki gospodarski rast, nakon što su porasle plaće svima, vrijeme je da se ovo pitanje riješi. Postoji puna potpora ne samo unutar vlade, nego unutar cijele parlamentarne većine da se takva odluka donese. I da li je oportuno to u nekom trenutku, hoćete demagoški i populistički, nije nikada, ali ako postoji jedan trenutak kad to želimo napraviti, želimo napraviti sada, jer smatramo da je to dobro, korisno i krajnje vrijeme za to. Petrovatsko je za premijera. Pa gledajte, to nije na meni da procijenim. Ja mogu čak evo osobno, ako za tren stavim druga, reći da sam prije par dana potpisao pismo kojim sam se odrekao puno više, veće plaće, puno većih naknada, da sam kojim slučajem preuzeo mandat u Europskom parlamentu, pa onda bi ta moja plaća bila puno veća nego ova eventualna buduća. Ja smatram da naše plaće trebaju biti naravno u kontekstu hrvatskog ekonomskog i socijalnog trenutka. Da li su one velike, gledamo komparativno druge zemlje, nisu. 6000 eura za predsjednika. Je li to komparativno u skladu sa nekim drugim? S kim je usporedivo? Jesmo li se uspoređivali s nekim ili je to na temelju nekih hrvatskih mogućnosti? Gledali smo druge plaće i nakon ovog povećanja te će plaće, kad je riječ o najvišim dužnosnicima, biti među onima koji su najniže, primjerice na Europskoj. Drugi korak, ako sam... To je toliko mali dio ukupnog iznosa proračuna za plaće dužnosnika da on je relevantan za rebalans proračuna. Nije to nešto što se može usporediti. Dobro, meni govore o proračunskoj rupi kad govore o tih milijardu i pol eura. Je li to doista rupa ili vi to nazivate ili vidite drugačije? Gledajte, može svako to govoriti kako god hoće, može kršiti Ustava, reći
to ručalja, pa će ga da neko prenositi, kao što su ga prenosili u flagrantno kršenje ustava koje je trajalo mjesecima i sad svi pravimo da smo to zaboravili. To je normalna stvar, uobičajena, gdje vlada ide na rebalans na jesen, tu nema nekog problema, svi projekti koji su planirani će se realizirati, možda ne svi u ovoj godini, neki će se produžiti, ali ne odustaje se tu od ničega, samo se malo financijski restrukturira dinamika pojedinih projekata. Hoće li veća plaća omogućiti bolje kadrove na ključnim mjestima? Ja se nadam, da. Pa mislim, to je jedna od ideja, dakle, imate puno ljudi s kojima mi razgovaramo, da li bi se uključili u politiku, ja sad imam veliko iskustvo, neću spominjati o kome se radi, ljudi neću. Ljudi koji rade u privatnom sektoru zarađuju, ne znam, 10 puta više nego što su plaće dužnosnika, ne žele se angažirati u politici. Ali njima će onda i ovo biti premalo? Vidjet ćemo. Biće i oni kojima će biti okej. Imali ste danas